Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli u studio televizije Jadran. Još jedan potešta, 21 sat, nedjelja kao i svake nedjelje, tu smo za vas. Tema je ona koja okupira cijelu hrvatsku javnost i ovog tjedna i prošlog tjedna. Vjerojatno će problem se rješavati i dosta dugo. To su krediti u švicarskim francima. Prije nego što najavim moje večerašnje goste, samo ću napomenuti, budući da je delikatna tema, mnogo ljudi je pogođeno ovim problemom. Zadnjih 10 minuta emisije uključit ćemo i naše telefonske pozive, to jest vaša mišljenja. Moćete nam se javiti u emisiju i reći svoja iskustva, svoja mišljenja. Broj telefona vam je već, vjerujem, dobro poznat, pojavit će se u toku emisije. A evo ga, sada krećemo na predstavljanje gostiju. Dakle, ljudi koji definitivno imaju što reći o ovoj temi. Evo, s moje desne strane je gospodin Ivan Kontrec, koordinator razvojno-istraživačkog tima Udruge Franak. Dobar večer. Dobar večer. I profesor dr. Željko Garača, dekan ekonomskog fakulteta u Splitu. Dobar večer i vama. Dobar večer. Gospodine Kontrec, evo, vlada je počela raditi nešto. Tečaj švicarskog franka je zamrznut, odluka vlade je donesena. Spominje premijer Milanović kako će od sada pa nadalje krediti za stambeni krediti biti isključivo u kunama. Kako ste zadovoljni suradnjom s vladom? Osjećate li da imaju namjeru rješavati problem i jeste li zadovoljni i ispunjavaju li vaše zahtjeve? Ha, slušajte, znači, bit ćemo zadovoljni kad se nešto konkretno napravi. Ovo je jedna privremena mjera, zamrzavanje tečaja, međutim, to je mjera koja traje godinu dana. Nakon godinu dana svašta se može događati. Znači, mi ćemo biti stvarno zadovoljni kada se taj problem riješi. A vlada je pokazala, znači, spremnost da riješi problem. Međutim, kažem vam, konkretne stvari još nisu poduzete. Oni su obećali da će napraviti tim koji će rješavati taj problem, da ćemo mi biti uključeni u taj tim, čekamo taj poziv i da idemo dalje. Što su točno vaši zahtjevi? Pa naši zahtjevi su, ja mislim, već i sad poznati široj javnosti. Dakle, mi tražimo da se krediti konvertiraju u kunske kredite po tečaju koji je vrijedio na taj dan uzimanja kredita, da kamatna stopa bude onakva kako je bila na dan uzimanja kredita i da nam se vrate svi preplaćeni iznosi koji su ostvareni, znači, tom valutnom razlikom. U slučaju da se to ne ispuni? A slušajte, mi očekujemo da će se ispuniti. Uh-huh. Čujem, ispunju se prosvjedi, zato i pitam, je li to realna najava ili? Znači, članstvo je mobilizirano. Uh-huh. Oni to zahtijevaju od nas, međutim, kako je ipak pokrenuta suradnja i sa vladom i sa HNB-om, smatramo da to trenutno nije opcija. Međutim, ukoliko se ispostavi da vlada i guverner nemaju namjeru riješiti taj problem, sve je moguće. Dobro. Gospodine Garača, je li mjera zamrzavanja tečaja franka u biti samo odgađanje rješavanja problema nekome drugome, nekoj možda od budućih vlada ako dođe do promjene, ili je to stvarno korak ka rješavanju problema? Pa mislim da to nije korak ka rješavanju problema. Ja bih bio vrlo kritičan, pa bih rekao da je ta mjera prije svega bila nepotrebna na ovakav način, da je loša sa pravne strane i da čak može biti u konačnici štetna. Trebalo je iskoristiti ponudu banaka da sami u dogovoru zamrznu tečaj na 6.39 i da se u naredna 3 mjeseca nađe konačno rješenje. Odgađanje rješavanja problema na godinu dana mislim da će stvoriti dodatne probleme. Po mom sudu, konačno rješenje je trebalo naći još jučer. Jer ovo što nam se sprema zbog promjena u Europi sigurno će eskalirati problem švicarskog franka. I ovo će samo, možda čak nekoj drugoj vladi, biti vrući krumpir koja će tada imati puno veći problem nego što je danas. Evo, gospodina Kontreca, smo čuli zahtjeve Udruge Franak. Jesu li to realni zahtjevi? Može li se očekivati da se to ispuni? Mislim da zahtjevi uglavnom nisu realni. Pitanje je da li oni traže preračunavanje kredita u kune, ali po kojoj kamatnoj stopi? Ne valjda na švicarce koji su u tom trenutku bili, nego na kune. Ako se to preračuna, onda se dođe do zaključka da zapravo je količina novaca koje trebaju platiti možda čak i veća nego što je do sada plaćeno po kreditima vezanim za švicarski franak. Čisto radi jasnoće, premda je uobičajeno govorimo o kreditima u švicarcima, to su zapravo krediti u kunama koji su vezani uz tečaj švicarskog franka.
Gospodine Kontrec, ajmo se vratiti na ishodište problema. Kako je situacija nastala? Osjećate li se prevareno od strane banaka? Pa osjećamo se, naravno da se osjećamo prevareno. Međutim, tu nije temeljni problem banaka. Banke su takve ustanove koje žele maksimalizirati svoj dobit. Problem je regulatora, odnosno HNB-a, koji je trebao riješiti taj problem i koji treba ograničiti banke u način na koji ne posluju. Mislite li da HNB i država nisu dovoljno radili na upozoravanju na štetnost kredita u švicarskim francima? Pa evo, guverner Vujčić sad javno govori kako je on upozoravao na rizike tog kredita. Njegova žena uzela taj kredit. Prema tome koliko je on bio uvjerljiv i koliko je bio vjerodostojan, to je samo jedan primjer. Ima primjera diljem Europe gdje su postojali čak i leci, čak sa mrtvačkom glavom, čini mi se da sam pročitao negdje, koji kao pamflet točno objašnjavaju rizike u švicarcima, kod nas toga nije bilo. U Austriji, na primjer, znači to su banke, matične banke njihove su, znači u Austriji, one su prve plasirale taj proizvod i one su ga nudile bile svojim građanima. Znači oni su u prvom mjesecu 2006. godine dali, znači njihova Narodna banka je dala naredbu bankama, sad kako se to već stručno kaže, u svakom slučaju svaki korisnik kredita mora potpisati izjavu da je on upoznat sa rizicima. U tom letku je na 20 mjesta naznačeno da je to visoko rizičan proizvod, da je to špekulativan proizvod i upozoreno je šta se sve može dogoditi. Te iste banke koje posluju kod nas, znači nakon pola godine kad su počeli nuditi te proizvode, nisu to napravili prema nama. Prema tome, mi smo tu nekakvi građani drugog reda. Može se onda zaključiti. Gospodine Garača, snose li odgovornost i ljudi koji su podizali kredite na tu neinformiranost? Svi snose odgovornosti, nema nevinih u cijeloj priči, ali ja ne bih bio tako strog prema HNB-u, pa u ovoj prilici ni prema guverneru, iako mu mogu zamjeriti neke druge stvari, ali on je dao jedno objašnjenje prije dva dana na jednoj televizijskoj emisiji gdje je istaknuo da to što je napravila Austrija zapravo nije baš pravi primjer zaštite potrošača, jer je taj letak stigao 10 godina nakon što su plasirani krediti. To je otprilike negdje vrijeme kada Austrija de facto zabranjuje takve kredite i austrijske banke koje su imale poslovnice u Hrvatskoj sa takvom vrstom djelovanja sele u Hrvatsku. Svako ko se jole razumije u monetarne stvari, trebalo je biti jasno da tečaj švicarskog franka neće ostati onakav kakav je bio u trenutku ugovaranja. Čak se može proračunati koliki bi taj tečaj trebao biti u narednom razdoblju ako se ništa drastično na tržištu deviznom ne promijeni. Financiranje kredita vezanih za švicarac nije tako jeftino kao što se na početak čini. Međutim, da bi se ti krediti u startu učinili dostupnima građanstvu koji možda nisu bili kreditno sposobni za kredite u eurima ili su čak se odlučili na kredite samo zato što su bili naoko u početku jeftiniji, desilo se nešto da je banka zbog realno očekivanih pomaka tečaja, dakle rasta tečaja švicarskog franka, sav taj trošak financiranja kredita morala ugraditi na nekako u rate, u anuitete kredita. Kako je kamata bila niska, niža nego na kredite vezane za euro, taj dio troška, stvarnog troška banke se morao pretočiti u tečajnu razliku. I ta rate kredita su objektivno morale rasti. Ja sam radio neke proračune, ne suviše precizno, ali sam recimo zaključio da za one građane koji su kredite digli negdje 2005. godine, početkom 2005. da bi danas u nekim normalnim tržišnim uvjetima rata, odnosno tečaj švicarskog franka trebao biti negdje nešto iznad 6 kuna. Ako se gleda 20-godišnje razdoblje, onda bi očekivali da će na kraju tog razdoblja, dakle kod zadnjeg anuiteta, švicarski franak bi mogao biti oko 7,5 kuna, dakle izjednačiti se sa euro. Međutim, ovo što se desilo je posljedica špekulacija na deviznom tržištu. I to je ono što je poremetilo cijeli sustav. Dakle, dio
tečajnih razlika sigurno moraju preuzeti komitenti, a tek ovaj dio tečajnih razlika koji je posljedica špekulantskih poslova na deviznom tržištu je ekstra profit banaka. Znači, banke su, ja tako vjerujem, prema modelu koji sam pretpostavio, znači, kako nedostaju podaci o funkcioniranju banaka, ne možemo biti sigurni što su banke zapravo radile. Ali prema jednom modelu koji sam ja osmislio da pokušam sam sebi objasniti tu situaciju, uz ovaj uvjet da je, dakle, dio pasive banaka, najvjerojatnije u kunama, nominiran ili indeksiran u eurima, upotrebljen za pribavljanje, fiktivno pribavljanje švicarskih franaka, uz istovremenu opciju da se ti franci prodaju po isteku, odnosno po otplati kredita klijenata. Kad se to sve skupa izračuna, s obzirom da je kamata, razlika u kamatnoj stopi, osnovnoj, referentnoj kamatnoj stopi, otprilike uvijek oko 2%, iz te razlike 2% se može naprosto računati koliki će tečaj franka biti u odnosu na euro. Ovo što se sad desilo, donekle je ovo prije 3 godine, je posljedica špekulacija. Banke nemaju taj dodatni trošak i nije u redu da ga prevaljuju na klijente. Na druge, da. Evo, gospodine Kontrec, što vam najviše zamjeraju ljudi koji nemaju problem sa kreditom u švicarcima? Kažu, pogotovo oni koji su digli kredit u eurima, kažu, eto, vi ste sa nama, imali ste bolju kamatnu stopu. Kaže, ljudi su se smijali ovima koji su dizali kredite u euru i tek u biti sad je otprilike izjednačena situacija u zadnjih nekoliko godina. Kako komentirate to da u principu jedan dio javnosti govori da je to isključivo vaša greška u smislu odabira? Pa zato što mediji su dobrim dijelom sponzorirani od strane banaka, znači oni moraju, reklamiraju svoje proizvode i mediji nisu potpuno objektivni. U stvari, mediji, imate Večernji, Jutarnji, sad ja da ne govorim pojedinačno koji mediji, jedan novinar piše jedno, drugi novinar piše drugo, treći novinar piše treće, prema tome ne postoji tu baš nekakav konsenzus, niti u samoj medijskoj kući. Prema tome, to su, a to je uvijek i posljedica kod nas, na primjer, spinova, zbog toga što se uvijek želi posvađati ljude. Nas se sad želi posvađati sa korisnicima kredita u eurima, ali mi smo svi realno u istoj opasnosti, u istom problemu. Jer to se može dogoditi za godinu dana i korisnicima kredita u euru. Da, o tome ćemo. Prema tome, ovo što mi radimo, to nije na njihovu štetu. Neki modeli rješavanja problema ne bi se trebali prebaciti na korisnike kredita u eurima. Međutim, treba imati cjelovite podatke, informacije, sve, znači, bilance, da bi se moglo reći koliko smo mi zaduženi, u kojem bili omjeru, da bi se kasnije moglo naći rješenje tog problema. Ali što se tiče, na primjer, samo da kažem, korisnici kredita u eurima smanjuju svoju glavnicu. Nama je glavnica nakon 10 godina otplata kredita veća nego... Veća. Vrijednost nekretnina se smanjila za 20-30%. Prema tome, ljudi su dužniji trenutno za 30-40% vrijednosti tog kredita nego što su bili i ne mogu ga pokriti. Prema tome, neusporediva je ta situacija sa korisnicima kredita u euro, ali oni su svoju glavnicu platili 30-40% već ovisno kako ide otplata. Vladino rješavanje ovog problema podrazumijeva krpanje nekih dijelova iz proračuna. Dakle, doći se vrlo vjerojatno do toga da će se treba dio pokrivati iz proračuna. Mislim da to nije točno. To može i profesor Garača reći. Nama su stručnjaci, znači profesor Lovrinović i Jakovčević, govorili da su to knjigovodstvene nekakve makinacije i da se može smanjiti glavnica, postoje ti nekakvi mehanizmi na koji se način može riješiti taj problem. Međutim, ja smatram da se dio rješenja, nisam vam stručnjak i to je komplicirano za rješavanje tog problema, da ga ja sad mogu reći ovako vama, to bi bilo super. Ne, pitanje je to da se pojavljuje mišljenje u javnosti kako će porezni obveznici morati snositi koji nemaju veze sa kreditom u Franciji. Ja smatram, su to spinove koji puštaju banke i žele dio javnosti, znači, usmjeriti tako da budu protiv rješavanja ovog problema, jer to će oni morati platiti, to će oni. Te banke su sanirane već od strane hrvatskih poreznih obveznika. Na temelju toga su ostvarivali enormne prihode, društveno neodgovorno su se ponašali za vrijeme najveće krize. Samo ću reći kratko, da sad previše ne bi duljio. Znači, za vrijeme najveće krize sve središnje banke su išle u tiskanje novca, tako i smanjivala se kamatna stopa. Na taj način je novac veću 20 do 30%. Tako da je tu stvar vrlo
složena i ne može se na ovaj način razgovarati. Sad je tu kuna, pa ćemo mi domaća valuta i bankarski sustav, financijski sustav imaju neka svoja pravila, a iza svega toga stoji povjerenje građana. Mm-hmm. Bankarski sustav na neki način je baziran na povjerenju, je iznevjereno povjerenje korisnika, ali povjerenje štediša koji daju svoje novce banku, ne smije biti poljuljan. Da. Evo, samo trenutak da postavim još jedno pitanje, samo malo da konkretnije upitam ovo. Je li moguće, možda, čisto laički pitam, budući da je jedan od najvećih problema ljudi koji imaju stanove, kojima će ovrhe doći na stanove, je li moguće možda kredite za stambenu štednju ostaviti kunske, a sve ostale da budu u valuti po izboru? Moja ideja je da se zapravo svi krediti prebace u eure. Uh-huh. Odnosno u kune vezane za eure i time bi dobili jedan problem trajno. Ako imamo dva eure i švicarce, rješavati nešto za švicarce, da će se početi buniti ovi zašto je to u eurima, tako dalje. Ali ako bi se mi vratili i reprogramirali, ponovo obračunali sve kredite u švicarcima na euro pod istim uvjetima kojima su dizani krediti u eurima, onda bi to na neki način bilo najpoštenije. Uh-huh. Međutim, to ne znači da bi svi korisnici kredita time riješili svoj problem. Jer kao što imate korisnika kredita, ajmo švicaraca, koji su u problemu, ne mogu ga vraćati, imate sigurno i korisnika kredita u eurima koji ih ne mogu vraćati. A ne mogu ih vraćati jer smo upali u ekonomsku krizu, nezaposlenost, ali još jedan interesantan detalj, nema inflacije. I sad vidite, da postoji inflacija, ovaj problem sa švicarcima bio puno manji. Uh-huh. Implicira, ako postoji inflacija, rasle bi dohodci, rasle bi plaće i onda bi se lakše alimentirale ove krate kredite. Tako da, ta priča da je inflacija uvijek nešto loše, i ovo je jedan primjer da to nije baš uvijek. Uh-huh. Tako. Dakle, radije bi mijenjao u franke, u eure, nego u kune, tim prije što promjena u eure ne bi ni na koji način ugrozila devizne rezerve. Mm-hmm. Izvolite, htjeli ste dodati nešto? A što se tiče te poveznice između valute i kamate, što mm-hmm. priča profesor, banke su tu isto izigrale nas, zbog toga što kad je ta valuta rasla, znači automatizmom, po toj logici su kamate trebale padati. Kamate su rasle. Znači, to je onda... Zašto? Jeste dobili ikad ikakvo objašnjenje zašto su kamate rasle? Jer evo, u proučavanju, u istraživanju za ovu emisiju, mnogi ne znaju odgovor na pitanje zašto su banke samoinicijativno dizale kamate. One su nama dale nekakvo obrazloženje da se povećava rizik od naplate loših kredita i da su zbog toga oni dizali kamatu. Ali to je totalno neodgovorno zbog toga što su na taj način povećavanjem kamata oni povećali broj tih loših kredita. Znači oni su dvostruko to su napravili totalno lošu situaciju dugoročno za sebe, iako nisu zbog toga što oni sve prebacuju na naš teret, ali za dužnike su napravili najgoru moguću situaciju. Da. Evo, poštovani... Ako mogu samo dodati, potpuno se slažem sa ovom konstatacijom, znači to je bio jedan ne samo nekorektan potez, nego čak bih rekao i protuzakonit. Ako se banke pozivaju na poštivanje ugovora, ovo sigurno nije poštivanje ugovora. A da ne bi bilo da ja branim banke, ja imam osobno iskustvo, odnosno moja bliža familija, gdje banke ne poštuju ugovore u smislu kada su obvezne smanjiti kamatu. Ostaje pitanje, idemo tužiti banku, zašto nam nije spustila kamatu, ne radi se o kreditu, nego o leasingu, mm-hmm. ali to je zapravo jedno te isto. Ali imamo informaciju da na Trgovačkom sudu već postoji kašnjenje od 3 do 4 godine. Danas tužiti banku, dobit ćete riješen spor za 6-7 godina. U međuvremenu morate plaćati kredit jer postoji mm-hmm. kolateral, postoji bjanko zadužnica. Banka će se naplatiti sada. Hoće li te novce vratiti za 6-7 godina nakon sudske presude, to je već veliko pitanje. Da. Evo, poštovani gledatelji, malo ćemo se odmoriti, predahnite, vraćamo se za nekoliko minuta, a onda ćemo malo dotaknuti temu što donosi budućnost.